Još jedna jako važna tema kad je Bitcoin u pitanju, kad je kripto u pitanju, kad je sijanje narativa u pitanju. Jedna minuta video izrazan iz jučerašnjeg streama, pa ko još nije neka pogleda, a vi koji jeste, slobodno možete pogledati najnovije vijesti na portalu kriptoteme.io. Upravo je dodano još članaka i bit će dodavano još tokom dana, a u ovaj dio vezano za Larry Finka idemo odmah nakon 9 sekundi. Po meni jedna od najvažnijih tema između redova ovih dana o kojima se nije pričalo, a to je Larry Fink. Ne znam da li ste vi vidjeli njegove izjave ovih dana, ne znam da li ste vidjeli šta je čovjek pričao, ne znam da li ste vidjeli, a, sjećate li se možda njegovih izjava od prije nekoliko godina i svega što je on pričao o, o, o Bitcoinu, o kriptovalutama i tako dalje. I dođe u jednu od najgledanijih emisija u Americi i mrtav hladan govori mrtav hladan govori od svih ETF-ova ikad u povijesti koji su postojali. Svi ikada. Bitcoin spot ETF je najbolji. Kaže da je oduševljen jer ima dosta likvidnosti. Kaže da je oduševljen sa transparentnosti koju Bitcoin daje. I da on to nije očekivao. Moš misliti kako nisi očekivao. Znali su oni godinama šta se događa, nego su se bojali ljudima ovaj pustiti taj narativ i reći jer ja su znali šta, šta bi se moglo događati. I sad više se to ne može izbjegavati i sad je ona politika, ako ih ne možeš pobijediti, pridruži im se. Iskreno sad sam mislim je li, li Lari ili Leri u ostalom nije ni važno jer vi ćete sad kliknuti ovdje pa idete direktno na naš portal, pohvatajte ih za ostatke, pogledajte ostala videa na kanalu i mi se vidimo uskoro. Veliki pozdrav!